svaki narod ima onakvu vlast kakvu zaslužuje. Jesu li političari i političarke na vlasti stvarno ogledalo društva? Kvaliteta demokracije ovisi o sudjelovanju građana i građanki u izbornim procesima. Što više sudjelujemo na izborima i aktiviramo se, demokracija se više osnažuje. Ali politika je i ono što živimo svaki dan. Imamo li odgovarajući javni prijevoz? Koliko košta kila kruha ili litra mlijeka? Imamo li u kvartu park, parkiralište ili dostupan vrtić? Odlažemo li pravilno otpad? Radimo li na sigurnim i inkluzivnim radnim mjestima s redovitom plaćom? I jesu li nam usluge javnog zdravstva dostupne? To je sve politika. Politika nisu samo izbori, zastupnici u kravatama koji se svađaju u saboru ili tajni sastanci. Politika smo ti i ja. Na izborima koristimo svoje pravo da se čuje naš glas. Ali odgovorni građani i građanke su aktivni i nakon dana izbora. Prosvjedujemo protiv politika i pojava u društvu koje smatramo opasnima i podižemo glas za pozitivne društvene promjene. Glasno zagovaramo uvođenje adekvatnog građanskog odgoja, prava na pristup informacijama, prava na izbor. Zato angažiraj se. Uključi se u rad mjesne zajednice. Osnuj lokalnu inicijativu i radimo zajedno na promjenama. Živimo svoje živote pridonoseći općem dobru i održivosti zajednica čiji smo dio. Tvoje djelovanje u zajednici u kojoj živiš je političko djelovanje.